su i pažljiva. Mi njih unaprijed i upozorimo da se takve stvari mogu događati. Vozača ima savjesnih ili nesavjesnih. E onda, da bi se te neke stvari riješile, potrebno je ležeće policajce staviti. Mi smo sa tim zahtjevom išli prema upravi naše škole i oni dalje, normalno, takav je postupak. Jedini problem je to što tih ležećih policajaca još nema. Starija kćer je lani vidjela kad je dijete udareno na pješačkom prelazu i od tada je moram provoditi za ruku zato što se dijete boji, zato što je dobilo stres. Tada boji se preći, tako i mlađi isto treba za ruku. I milion puta mi se desilo na sred pješačkog da mora mahati uzma da stanu, znači ne poštuje se pješački, ne poštuje se ovo 30 kojega i nema na cesti tu. Kad se roditelji ovdje parkiraju, ovdje je mnoštvo auta koje normalno smeta i u normalnom saobraćaju, plus toga znači, škola i nema adekvatno prostor gdje bi ta auta mogla doći, gdje bi djeca normalno došla do škole i normalno ušla u školu. To je znači, parking. Što bi trebalo, ali ja ovdje ne vidim mjesto gdje bi se to moglo i napraviti. Kada pređu pješački prelaz ispred škole, dolaze doslovno na raskrižje ulice. Ukoliko odluče skrenuti, možemo ga nazvati nogostupom. Pogledajte na što nailaze.